suvremenoj Europskoj uniji postoje mnoge rasprave o tome što bi trebale biti temeljne vrijednosti. Neki se slažu da je to demokracija, neki kažu da ima i važnijih stvari, no u svakom slučaju Hrvatska otkad je ušla još nije na čistu što bi trebale biti njene temeljne vrijednosti. Ako budem dobio priliku, zalagat ću se za to da u čitavoj Europi obrazovanje, zdravlje i posao budu te vrijednosti za koje se vrijedi boriti. To znači da u Europarlamentu treba izboriti način i mjere da se u čitavoj Europi upravo te vrijednosti najviše promoviraju. Za nas u Hrvatskoj to praktično znači da te mjere moraju jamčiti svakome pravo na obrazovanje, dakle na školovanje primjereno, na zdravlje, to znači na sustav koji neće težiti profitu na temelju ljudske bolesti i naravno na posao, jer posao je jedino što čovjeka čini apsolutno zadovoljnim i korisnim. Čovjek bez posla koji prima bilo kakvu pomoć od države zapravo je čovjek koji sam sebe smatra manje vrijednim. To si nitko u EU ne smije dozvoliti.